Danas je Januzna direkcija regionalnih cesta privela kraju projekt sanacije klizišta K7 koji se nalazi u naselju Vrsta općina Bihać. Radi se o investiciji koja je započeta prošle godine gdje su izgrađeno 187 armirano betonskih rebara i postavljen je nosivi asfaltni sloj. Nakon godinu dana mi smo utvrdili da nije došlo do nikakvih poremećaja, da odnosno nije došlo do kretanja terena, gdje smo izvršili polaganje habijućeg sloja asfalta i riješili smo pitanje svih oborinskih voda. Ovih dana trebamo još završiti sanaciju lokalnog puta koji se koristi kao alternativni pravac, te slobodno mogu reći da nakon više decenija mjesna zajednica Vrsta ima neometan saobraćaj. Mislim da je ovo prvi put da je ova dionica puta urađena tehnički na način kako je to predvidio i projekat. Jeste da je to velika investicija, ali ja mislim na zadovoljstvo naših sugrađana, odnosno mještana Vrste i Turije, da će ovaj put dugo im služiti na njihovo zadovoljstvo. Na području mjesne zajednice Johovica, putni pravac Šturlić-Johovica prema Velikoj Kladuši, došlo je prošle godine do prekida saobraćaja za teretna motorna vozila. Mi smo svojim planom i programom za ovu godinu realizirali i sanirali dva klizišta. Znači, sad se upravo nalazimo na prvom saniranom, drugo je iznad par stotina metara. Ukupno je utrošeno 180.000 konvertibilnih maraka. Omogućena je uredna putna komunikacija za teretni saobraćaj. Mi ćemo nastaviti na ovom putnom pravcu i dalje raditi u sljedećim godinama, tako da je u plan nastavak realizacije projekta prolaza kroz Tržac i sanacija preostalih klizišta na ovome području. Klub vječnika SDP-a u općinskom vijeću Sazin, zajedno sa načinom općine Sazin, gospodinom Nenadom Griješevićem, je kandidirao ovaj projekat prema vladi kantona, koja je imala sluha za to, odobrila sredstva u ime ovih građana, znači u ime općine Sazin. Ja se zahvaljujem premijeru, gospodinu premijeru Andriji Lipović. Ovo je područje, nažalost, klizišta i vrlo na godišnjoj razini imamo česte pojave odrona. Nanoput je frekventan i za teretni i za putnički saobraćaj. I ova intervencija uopće na ovoj dionici su zaista bilo neophodno i nama. Mi smo zadovoljni da je kantonalna direkcija za ceste reagirala promptno i da će kroz ovo već urađeno, u stvari ovo već što je urađeno učinilo je i da ovaj put bude prohodan i da bude upotrebljiv. Naravno, osim ovoga ovdje područja, na čitavom teritoriju općine Cazin imamo nekoliko projekata u realizaciji pod ingerencijom kantonalne direkcije za cesta i to za nas značajne intervencije, značajni projekti. U suradnji planiramo u narednom periodu još određena poboljšanja na regionalnim cestama području naše općine i mislim da će sa tim zaokruživanjem tog jednog ciklusa da ćemo imati bolju situaciju kad su pitanje regionalne ceste područja naše općine. Naravno, mi smo zadovoljni sa ovom. Veliku korist dobiva ukupno stanovništvo Velike Kladuše, Cazina i Bihaća, jer ovo je putni pravac koji uvezuje ove tri općine. Na području općine Velika Kladuša, jedna ustanova direkcija regionalnih cesta u sastavu kantona, u proteklih nekoliko mjeseci izvela nekoliko projekata. Evo danas se upravo nalazimo u Zagradu, gdje je treća faza ovog projekta, završna faza, rekonstrukcije regionalnog puta sa rješenjem oborinskih voda i izgradnjom mostovih trotoara sa zamjenom tamponskog sloja te novim prislačenjem asfalta. Danas obilazeći klizište na Vrsti, općina Bihać, zatim na u Cazinu, općina Cazin, Johovica, općina Velika Kladuša i evo ovdje Zagrad, općina Velika Kladuša, pokazujemo praktično slikom bez puno priče da vlada kantona ne brine samo o nekim općinama, nego brine o svim općinama i demantiramo svaku, da kažem, politikanstvo i svaku demagogiju da mi brinemo samo o općinama poslanika koji čine ovu parlamentarnu većinu. Evo, mi smo danas ovdje u Velikoj Kladuši gdje smo obišli jedno klizište koje je vrijedno oko 150.000, zatim evo ovdje završetak treće faze projekta od kilometar Zagrad prema graničnom prijelazu, odnosno prema Starom gradu, koji je također vrijednost 275.000. Neki dan smo u Kladuši otvorili put koji nije daleko odavde, a to je Šiljkovača i Šmrekovac, vrijedan 250.000 maraka. Prema tome, najbolje je pokazati slikom i riječju da vlada brine.